Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Večeras ćemo, između ostaloga, pokušati dati odgovor na pitanje zbog čega se aktualni predsjednik Republike, dr. Ivo Josipović, svim silama trudi progurati ugovor HDS ZAMP-a sa Hrvatskom televizijom, i to trogodišnji ugovor teži više od 67 milijuna kuna preko svojih ljudi na Prisavlju. O tome i o nekim drugim stvarima razgovaramo s mojim večerašnjim gostom. S nama u studiju Bujice je gospodin Jasen Mesić, saborski zastupnik HDZ-a, član saborskog odbora za medije, bivši ministar kulture, glavni koordinator najjače oporbene stranke HDZ-a za kulturu, medije, turizam i sport, i potpredsjednik saborskog odbora za znanost, obrazovanje i kulturu. Gospodine Mesić, dobro večer i vama, dobro nam došli. Hvala lijepa na pozivu i pozdravljam sve gledatelje Bujice. Gospodin Ivan Kraljević, naš novinar, razgovarao je sa novinarom godine Ilkom Čimićem, istraživačkim novinarom portala Index, koji je i otvorio najnoviji krak, da tako kažemo, afere HDS ZAMP. Razgovarao još s nekim ljudima. O čemu se zapravo radi, vidjet ćemo u prilogu koji slijedi. Na Prisavlju će se u ponedjeljak odvijati prava drama. Tek nakon trećeg pokušaja sastaće se nadzorni odbor Hrvatske radiotelevizije kako bi blagoslovio neviđeni pokušaj pljačke. Josipović u bliskom HDS ZAMP-u, Goran Radman želi osigurati ugovor s HRT-om kojim bi se unaprijed naplatila autorska prava za sljedeće 3 godine. Riječ je o iznosu većem od 67 milijuna kuna. Ugovor je sporan zbog više stvari. Prva stvar je definitivno činjenica da se potpisuje na dugi vremenski rok, što do sada nije bilo slučaj. Obično se produživalo godinu za godinu. Sada vidimo da je riječ o 3 godine. Također smo mogli vidjeti da će Hrvatsko društvo skladatelja imati uvid u poslovne tajne HRT-a, što se do sada nije događalo. Oni će imati prema ugovoru uvid u sve financijske pokazatelje, sve financijske prihode HRT-a. Članovi nadzornog odbora, potaknuti upitom kojeg je glavnom ravnatelju državne televizije uputio jedan od njih, Mate Radeljić, već mjesec dana odbijaju blagosloviti ugovor koji neki nazivaju i sofisticiranom pljačkom, a njegova je stvarna vrijednost veća od cijele afere Fimi Media. To znači da se negdje između korisnika i potrošača skuplja aglomerat koji zapravo prikuplja nekakav novac i koji zapravo tim novcem upravlja na netransparentan način, koliko god se on javno prikazivao da je transparentan. Novinar godine i ugledni istraživač portala Index Ilko Čimić već godinama prati ZAMP, a u konkretnom slučaju upozorava na više nelogičnosti. Jedna od tih nelogičnosti je činjenica da se konačan iznos HRT-a nije definiran, nego će se on gledati prema BDP-u, odnosno one godine kada BDP bude rastao, tada će i cijena za HRT biti veća, kada bude padao bit će manja, što je jedna sjajno osiguranje što se tiče Hrvatskog društva skladatelja, vrlo loša vijest za HRT. Josipovićevom ZAMP-u Goran Radman želi dati čak i dio prihoda od reklama. I četvrta stvar koja je u biti najzanimljivija, koju nismo imali od 1992. kad je prvi put potpisan ugovor između ZAMP-a i HRT-a, je činjenica da će Hrvatsko društvo skladatelja u biti traži 1% od marketinga HRT-a. Uz određeni postotak od televizijske pretplate, što smo imali do sad, radio televizijske pretplate, sada imamo i to da Hrvatsko društvo skladatelja traži udio u marketinškom kolaču. Dodatnu sumnju u namještanje spornog ugovora pobudila je i činjenica da ravnatelj poslovanja HRT-a Boris Sruk, koji je vodio pregovore u ime Prisavlja, živi u stanu pod ZAMP-ovom hipotekom. S obzirom da je Povjerenstvo za sukob interesa brzo proglasilo nenadležnim za rješavanje dvojbi iz ugovora koji se tiču sukoba interesa jednog od pregovarača, naravno, ostaje niz drugih elemenata koje treba ispitati. Prije svega, treba ispitati štetnost ugovora prema HRT-u,
a to definitivno nije povjerenstvo za sukob interesa, nego neke druge institucije. Nije trebalo dugo čekati i za cijelu se priču zainteresiralo Državno odvjetništvo, koje od danas preispituje ugovor HDS ZAMP-a i HRT-a. Sumnja se u trgovinu utjecajem i pogodovanje, a nije isključena niti kvalifikacija o zlouporabi položaja i ovlasti. Pustimo sad na stranu šta bi nekakvi istražitelj mogao istražiti i koje bi bile činjenice. Međutim, to je toliko monstruozno ogroman novac koji će opet na jedan monstruozno netransparentan način biti raspoređen. Cijela ova afera prilično je neugodna za predsjednika Republike Ivu Josipovića, jer upravo njega dobro upućeni smatraju sivom eminencijom HDS ZAMP-a. Kao što je od prvoga dana neraskidiva veza između Ive Josipovića, koji je, ajmo i to reći, prvi potpisnik ugovora između Hrvatskog društva stvaratelja HRT-a, on je to sklopio taj ugovor još 1992. i napravio je i potpisao je dva dodatka 1999. i 2000. Josipović ulazi u vrlo neizvjesnu kampanju i važno je na vrijeme osigurati ugovor u slučaju da izgubi izbore. Naravno, Josipoviću više od svega njemu je bitan novac, a novac je ZAMP. Tako da ne čudi nevjerojatna snaga volje Radmana da već dva puta je pokušao kroz nadzorni odbor progurati taj ugovor i sada će pokušati i treći put u ponedjeljak. Na svaki djelić nečega netko bi polagao autorsko pravo i iz toga izbijao novac, samo novac. Tako da je sasvim jasno da je Josipoviću izuzetno bitno da kad već ima svoga čovjeka na HRT-u da progura ovaj jedan ugovor koji je vrijedan najmanje 67 milijuna kuna. Kada se uzme u obzir da je upravo aktualni predsjednik inzistirao na postavljanju Gorana Radmana za glavnog ravnatelja HRT-a, onda je jasno zašto sada Radman toliko pritišće članove nadzornog odbora da prihvate milijunski ugovor. Gospodine Mesiću, čini se da zapravo predsjednik Republike pokazuje izvjesnu nervozu zadnjih dana. Izgleda da se na neki način boji da bi mogao izgubiti od kandidatkinje Kolinde Grabar-Kitarović, pa ide barem, ako ništa drugo, podebljati račun ZAMP-a preko svojih ljudi na Prisavlju za sljedeće 3 godine. Stječe se naprosto takav dojam. Činjenica je da je Kolinda Grabar-Kitarović vrlo dobar kandidat. Da sve ankete pokazuju da je ona vrlo ozbiljan protukandidat koji može pobijediti u izbornoj trci za predsjednika države. Dobila je podršku HDZ-a, vrlo dobro stoji na anketama, ima jednu široku međunarodnu dimenziju, dokazala je to vrlo odgovornim funkcijama koje je obnašala, pa tako i u međunarodnim organizacijama kao što je NATO. Ova priča sa ovim ugovorom kreće već krajem prošlog mjeseca. Naravno da niko ne dovodi u pitanje autorska prava, pa i vi na vašu emisiju imate autorska prava. Međutim, to se mora raditi na transparentan i adekvatan način. Ovaj način je gdje se u priopćenju, recimo, ili u protestnom pismu glavnog ravnatelja Radmana napadaju pojedini ljudi, članovi nadzornog odbora, koji traže objašnjenja, da im se objasni neke stvari koje su, evo, kao što smo vidjeli iz priloga, mogu tumačiti spornima. U tom smislu da im se ne dozvoljava da o tome govore, da ih se optužuju ako na to ukazuju da krše nekakve korporativne kodekse, to je čuvena formulacija gospodina Radmana, a zapravo je njihov interes da o tome obavijesti javnost. Varijanta da se taj nadzorni odbor već treći put, i to po mojim informacijama na telefonskoj sjednici, govori o nevjerojatnoj nervozi, isto tako neozbiljnosti. Činjenica je da su upute međunarodnih organizacija da se radi planiranje 3 godine unaprijed, ali ne i ugovaranje. I isto tako je činjenica, što se može vrlo jednostavno provjeriti, da mnogi drugi subjekti koji surađuju sa Hrvatskom radijom i televizijom, koji također imaju polažu autorska prava, kao što je recimo HAVC, koji ima niz projekata, kao što su recimo nezavisni producenti, mogu samo sanjati da se nađu u ovakvoj poziciji. Dobro. Definitivno
je ovo nešto što javnost mora biti upoznata i definitivno je nešto na što članovi nadzornog odbora moraju upozoriti. Kad kažete da drugi mogu samo sanjati ovakvu poziciju... Ja ću vam reći, mi smo imali tematsku sjednicu u Saboru. Uh-huh. Tematsku sjednicu dvaju odbora, oba dva sam član Odbora za znanost, obrazovanje i kulturu, isto tako sjednicu Odbora za medije, gdje se raspravljamo o Hrvatskom audiovizualnom centru, gdje su ljudi apelirali na vodstvo Hrvatske radiotelevizije, prije svega na gospodina Radmana, da se dogovore modaliteti suradnje, koprodukcija, onog zagarantiranog dijela koje Hrvatska radiotelevizija također iz pretplate dostavlja Hrvatskom audiovizualnom centru za proizvodnju domaćih audiovizualnih sadržaja i samim time indirektno stvara svoj vlastiti program. Da, dobro, dakle, da ne ulazimo u tu drugu temu, jer ali tu nije baš sve bilo najtransparentnije. Ali hoću vam reći, oni nemaju mogućnost to ugovoriti niti godinu za godinu, stalno postoji natezanje, a kamoli tri godine unaprijed. I to nije ista utakmica za sve. To je jasno. Danas je zapravo na potez došlo i Državno odvjetništvo. Od njih je zatraženo da se očituju o ugovoru kojeg predlaže ravnatelj Radman, s obzirom da, kako neki kažu, postoje osnovane sumnje da je riječ o pogodovanju i trgovanjem utjecajem. Kako vi gledate na to i trebaju li uopće članovi nadzornog odbora se izjašnjavati dok se prethodno ne izjasni Državno odvjetništvo, a naravno to je nastavak one priče sa povjerenstvom o sukobu interesa koje se proglasilo nenadležnim za jedan slučaj. To ćemo komentirati dodatno, ali dajte mi prvo komentirajte bi li Državno odvjetništvo trebalo reagirati i ako će reagirati, znači ko je tu sad sve u toj priči o pogodovanju i trgovini utjecajem? Ja mislim apsolutno da bi i mislim da je vrlo odgovorno od članova nadzornih odbora što su zatražili mišljenje DORH-a. Povjerenstvo se ogradilo u smislu i to ne do kraja, ako mogu primijetiti. Naime, ono je reklo da ne može o tome razmatrati s obzirom da se ne radi o dužnosniku, misleći na gospodina Sruka, koji živi u stanu na kojem HDS ZAMP ima pravo ovrhe, što je naravno izrazito potencijalni sukob interesa. Dozvolite da vam ovo kažem. Činjenica je da je onda ostala jedina mogućnost da DORH preispita da li je prilikom ugovaranja takvog ugovora ta činjenica i taj potencijalni sukob interesa imao i kakve veze. Isto tako, Povjerenstvo za sukob interesa je reklo još jednu stvar u svom ograđivanju. Reklo je, s obzirom da se radi o javnom medijskom servisu, o javnoj televiziji, da imaju posebnu dužnost brinuti o transparentnosti poslovanja i neupadanju u bilo kakve moguće potencijalne sukoba interesa, a gospodin Radman je zadnji koji bi mogao odgovarati da nitko nema nikakve formalno pravne veze u tom potencijalnom sukobu interesa. Jer ako što znate, to isto povjerenstvo je gospodina Radmana kaznilo za sukob interesa, što on, koliko je meni poznato, i dalje negira jer i dalje tvrdi da je to nikakva greška što on zaboravio prijaviti hotel u imovinskoj kartici. Isto tako, dakle, radi se o nizu, o kontinuitetu problema. Da, on kao što je tvrdio da nije bio on u sukobu interesa, tako on izričito u jednoj korespondenciji tvrdi da ni Boris Sruk, direktor poslovanja Hrvatske televizije, nije u sukobu interesa. Da kažemo našim gledateljima, gospodin Sruk je zapravo vodio pregovore sa ZAMP-om, živi, kao što ste rekli, u stanu pod ZAMP-ovom hipotekom, riječ je o nekakvoj cifri, čini mi se, od 1.600.000 kuna, a priča se da je ZAMP već aktivirao ovrhu i da je trebala ići dražba stana gdje bi Sruk vrlo jeftino mogao otkupiti taj stan. Pa ako ovo nije sukob interesa, dajte mi recite, vi ste saborski zastupnik, što onda jest? Jasno je da to, i sigurno da nije pravo gospodina Radmana da on to procjenjuje i da on odgovara da dotični gospodin koji je vodio pregovore nije u formalno pravnom sukobu interesa, jer je gospodin Radman dokazao da on očito ne zna što je sukob interesa. Kad je isto tako tvrdio to povjerenstvu koje ga je kaznilo, a ovo je sasvim sigurno plodno tlo
za potencijalni sukob interesa i dobro je da članovi nadzornog odbora su odbili odlučivati i dati svoju privolu da se takav ugovor realizira prije nego što se ovi podaci istraže, ako je potrebno to i od DORH-a s obzirom da je njima upućen i pismeni zahtjev. Kako komentirate činjenicu da zapravo nema službenih zabilješki sa pregovora Zampovaca i predstavnika HRT-a? Je se tu nešto zapravo skriva ili se samo stvara takav dojam? Riječ je ipak o 67 milijuna kuna, to je cifra, ako se pretvori u aferu, veća od cifre u FIMI mediji. Imate pravo, baš zbog ovoga što je rekla i Povjerenstvo sukoba interesa u svom priopćenju, trebali bi postojati zapisnici. Podsjetit ću isto tako da je, ovo nije izuzetak, znate, ovo je pravilo onoga što se dešava na Hrvatskoj radioteleviziji od kad je promijenjen zakon o Hrvatskoj radioteleviziji koji je podrazumijevao politički konsenzus, kad je data moć vladajućoj većini u Saboru da postavi koga god hoće i njemu dala faraonske ovlasti. Danas vam i članovi programskog vijeća i nadzornog odbora tvrde, i to na tematskim sjednicama javno, da podatke koje traže, a koji im zakonski moraju biti dostavljeni, ne mogu dobiti. A kamoli ovakve zapisnike o kojima vi govorite. Isto tako podsjećam da je većinom glasova i velika većina nadzornog odbora Hrvatske radiotelevizije izabrana od strane vladajućih. Dakle, to nisu nikakvi igrači opozicije ili nekakvi dežurni oponenti, nego su to također ljudi koji su izabrani upravo većinom glasova saborskih zastupnika Kukuriku koalicije. Zapravo konsenzusom. Zapravo konsenzusom. I sad pazite, bit će jedno mijenjan sastav nadzornog odbora. I to znate kada? Kad su ljudi iz nadzornog odbora zatražili, izglasovali i predložili ostavku gospodina Radmana. Kad je ta odluka došla na nadležni odbor, dakle odbor za medije u Hrvatskom saboru, zastupnici Kukuriku koalicije su taj prijedlog nadzornog odbora kojeg su oni birali jednoglasno odbili. Znači, direktna je politička podrška ovakvom ponašanju ravnatelja Hrvatske radiotelevizije. Dobro, koga podržava? Ajmo sad reći našoj javnosti, jer to ljudi u Bujici očekuju. Onako da ne odemo u preakademsku raspravu, imat ćemo i telefonska uključenja i sve ostalo. Tko stoji iza Radmana? Je li to uistinu, kao što to tvrdi Ilko Čimić, koji je novinar Godine, kao što tvrdi čovjek iz Piratske stranke Miroslav Ambruš-Kiš, je li to Ivo Josipović? Sigurno da iza njega stoji i predsjednik vlade, i vlada, i saborska većina, a nisam čuo da se predsjednik Josipović ogradi od njega, pa prema tome očito da su zadovoljni radom gospodina Radmana. To vas ne pitam slučajno. Glavni protagonist, da tako kažem, pritisaka na članove nadzornog odbora, a i čovjek koji je zadužen za realizaciju ovoga unutar nadzornog odbora je upravo predsjednik nadzornog odbora Hrvatske televizije, prema mojim informacijama, gospodin Viktor Gotovac. Je li slučajno, gospodine Mesiću, da je gospodin Gotovac zapravo predsjednikov kolega s pravnog fakulteta, a i nečak njegovog dobrog prijatelja i prijatelja njegova oca, Zdravka Mustača, inače zloglasnog šefa jugoslavenske UDBA-e, koji je sad u njemačkom zatvoru. Ispada da su oni ekipa, očevi i ujaci bili su u UDBA-i, a sinovi su sada i nećaci, čini se, u lovi. Naime, nije nikakva tajna da su i otac predsjednika Josipovića, Zdravko Mustač, otac savjetnika Saše Perkovića, Josip Perković, kompa iz UDBA-e, pa ovi sad ovako idu po 67 milijuna. Je li to ta slika Hrvatske u koju niste uključeni vi, u koju nisu uključeni drugi mladi ljudi koji zapravo samo žele raditi normalno svoj posao? Ja sam, kad sam bio nadležni ministar, izlazito pazio na poslovanje na Hrvatskoj radioteleviziji. Nisam znao ovaj podatak što ste rekli za predsjednika nadzornog odbora Hrvatske radioteleviziji, gospodina Gotovca. Međutim, sasvim sigurno bi na njegovom mjestu, koje je vrlo odgovorno kao predsjednika nadzornog odbora Hrvatske radiotelevizije, itekako bio oprezan prilikom davanja suglasnosti za donošenje ovakvih odluka. Jedan od prvih konflikata je bilo da se nadzorni odbor mora očitovati na iznos, prije je bila odredba na iznose veće od 5 milijuna kuna,
A jedna od prvih odluka koje je tražio gospodin Radman da se promijeni, da taj iznos bude 10 milijuna kuna, gdje je imao podršku gospodina Gotovca i prema mojim informacijama ima podršku gospodina Gotovca u svojim odlukama i sada. Ja ne mislim da je to dobro i ja mislim da je to treba raditi puno transparentnije. Pogotovo što kažete da se radi o 67,5 milijuna kuna u naredne 3 godine. Kad to kažete hrvatskim građanima, samo prema njima, samo stvarate apsolutno antagonizam. Vi znate da imamo praktički 400 tisuća nezaposlenih, da se ljudima od ovakvih cifri zavrti u glavi. Zanimljivo je, ajmo sad usporediti, malo ćemo napraviti digresiju. Svjedoci smo ovih dana afere koju je razotkrio u Večernjem listu gospodin Bohutinski oko one autopraone, riječ je o aferi Šogorica, gdje je zapravo brat premijera Milanovića za svoju ženu otvorio autopraonu kreditom Hrvatske banke za obnovu i razvoj, riječ je o 1.900.000 kuna, pa nije mogao čovjek vraćati kredit, pa je onda je zapravo otkrio ogroman biznis sa jumbo plakatima, u Sesvetama stavio čovjek jumbo plakat Podravke i to naplatio 100.000 kuna mjesečno, prema dakle objavi Večernjeg lista. I sad dolazimo, jedan me je zvao čovjek iz Australije, čovjek ima tunolovce, vrlo je bogat, uspješan, krenuo je iz ničega nakon što je 45. morao pobjeći pred partizanskim hordama i onda kaže čovjek, vidiš, ovi ala Milanović koji sad uzimaju za autopraone, 1.900.000, to su oni što su recimo 45. zarobljenim ljudima rezali prste i uzimali prstenje. A ovi Kojosipović koji su aferama od 67 milijuna, oni su uzimali stanove, možda neko njihov, oni su uzimali ipak neku veću imovinu. To je jedna usporedba jednog gledatelja Bujice. Kako vi gledate na taj nemoral i afere u kojima sad se hvata aktualna vlast, premijer, njegova obitelj, predsjednik Republike, ekipa iz ZAMP-a, a HDZ istovremeno ministar Jovanović, a to je isto nešto iz vašeg djelokruga, naziva zločinačkom organizacijom? Pa naravno da je to sramotno, iako se sjećate onih predizbornih pokliča kako je SDP pošten, kako ovo, kako ono, kako nikad se ne može imati situaciju da vam je praktički pola vlade u sukobu interesa i to deklarirano u sukobu interesa. Imate ovu situaciju sa premijerom, sa premijerovim bratom, od čega ništa nismo dobili obrazloženja. Onaj način na koji je SDP i HNS, na koji su promovirali svoju predizbornu kampanju je upravo bilo to. Tomislav Karamarko, predsjednik Hrvatske demokracije, često zna reći, mi smo prošli svoju katarzu i na neki način to očekujemo od drugih političkih stranaka. Vi kad i držite lopova, a istovremeno imate slučajeve od Siska, Županice, Vukovara, gradonačelnika Saba, bivšeg gradonačelnika Saba itd. onda vijećnik SDP-a uhvaćenog sa velikom svotom eura na granici između Bosne i Hercegovine. Koliko nisu uhvatili? Da stalno vam se pojavljuju takve afere koje više niko ne može ni pobrojati i koji, nažalost, u našoj javnosti prolaze dosta tiho u medijima, a ja mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto gospodin Radman je i dalje tu di je. Zamislite da ste imali situaciju za vrijeme HDZ-a, da ste imali toliko situacija, koliko bi to na HRT-u bilo emitirano, koliko bi se o tome govorilo o svim emisijima. Ja vas podsjećam da danas na HRT-u više nemate polemičke emisije. U konačnici i cifra. Evo, samo smo u ovoj sad aferi sa tim ugovorom došli do cifre koja je veća od Fimi medije. Apsolutno, jer Fimi medije mislim da je 30 i nešto miliona da je optužnica prema stranci. Ali ajmo sad još na preostale članove nadzornog odbora. Ja moram biti korektan i reći da tamo sjedi u nadzornom odboru i gospodin Dražen Rajković, koji je jedan vrhunski istraživački novinar bio, inače u kuloarima slovi kao izuzetno pošten čovjek. On je u nadzorni odbor došao iz kvote vladajuće većine, isto konsenzusom u parlamentu, međutim, bit će zanimljivo vidjeti kako će se on držati u ponedjeljak. Isto će biti zanimljivo vidjeti kako će se glede tog ugovora držati i gospodin Mario Raguš, on je predstavnik zaposlenika u nadzornom odboru Hrvatske televizije. Naime, prema mojim informacijama s Prisavlja, spornim predlogom ugovora šokirani su upravo zaposlenici, jer Radman s jedne strane pod izlikom štednje ukida dopisništva i prijeti otkazima, a s druge strane gura
67 miliona ZAMP-u. Točno, ne samo to. Gledajte, između prošlog nadzornog odbora koji je protekao i onog kojeg sazvan u ponedjeljak, svi ovi članovi nadzornog odbora koji tada nisu željeli glasovati za ovo, nisu dobili nikakve nove podatke. Znači, o tome se nije očitovalo ni povjerenstvo, jer se proglasilo nenadležnim, DORH za sada nije, vidjet ćemo. Prema tome, oni nemaju nikakva nova objašnjenja. Ukoliko na sljedećoj telefonskoj sjednici oni ipak tu odluku izglasaju, svi ovi koji ste napomenuli, bit će očito da su pod pritiskom. I to je definitivno onda pritisak na članove nadzornog odbora. Jer zašto bi inače promijenili svoju odluku kad su rekli treba nam dodatni podaci da nešto izglasamo? A zbog takve stvari se recimo Sanaderu sudilo. Jasno, ljudi kažu jasno, da je vršio pritisak. Ali hoću vam još nešto da reći. Istovremeno, što jako brine zaposlenike na HRT-u, ne moram govoriti tako kakve su tamo čistke napravljene kad je došao gospodin Radman. Oni su da se dekroatizirali. Da, de facto da. Da i sada imate, i mislim da je još uvijek u tijeku taj natječaj, gdje se uz izvršnog urednika i ravnatelja programa HRT-a bira neodređeni broj takozvanih komentatora, mentora, ali ne iz redova zaposlenika, što bi bilo logično, koji su tamo se istaknuli svojim novinarskim radom, koji su dugogodišnji djelatnici, koji su, ako hoćete, na neki način stvarali imidž te kuće, nego izvana. Istovremeno najavljate otkaze, a dovlačite pod navodnicima svoje ljude. To je jedini motiv ovoga. Podsjećit ću vas na ukidanje dopisništva. Dopisništva koji su odigrali ključnu ulogu u formiranju imidža Hrvatske radiotelevizije. Ne smijemo zaboraviti Domovinski rat. Pa pogledajte sad što su nam lokalne dopisništva dok su bile ove poplave u Slavoniji, nažalost, gdje su naši građani stradali, koliko su nam omogućili uvid u pravo stanje stvari. Takve stvari se ukidaju, a istovremeno paralelno idete s ovakvim natječajima. Kad govorite poplave, sad ste me sjetili jednog pitanja koje vam se ne bi sjetio postaviti. Bio onaj humanitarni koncert na zagrebačkom Jelačić placu i tamo je predsjednik Josipović upravo zahvaljujući svom utjecaju u HDS ZAMP-u okupio sve one izvođače, iako su mi se žalili mnogi da nisu bili pozvani. I sad upravo ispovede to ona ideološka ekipa koja je bila protiv one inicijative U ime obitelji, kad vidimo ko su bili izvođači. Bare, pa mu Josipović svira klavir. Pa imamo Let 3, pa imamo TBF. Ali dobro, da sad to ne ulazim u tu raspravu, ali je li zapravo, kad govorimo o ovom kontekstu, i ono bio svojevrsni dio predsjedničke kampanje Ive Josipovića? A ono je sigurno mali politički PR na neki način. To apsolutno je jasno. Manji je problem, znate, kad ljudi samo sviraju. Puno je veći problem kad imamo ovakve stvari konkretne di se govori to, i tu je upravo ono što građane boli. I to ono što sam građani osjetljivi. I još jedna stvar. Činjenica je da u ovoj krizi svi državni dužnosnici moraju uprijeti sve kako bi ova Hrvatska izašla iz krize. Ako ste vidjeli nekoliko puta i ponuđeno od strane nas, opozicije u Saboru, da se oko nekih stvari dogovorimo, da se prihvate neki amandmani kako bi ljudi lakše živjeli. Za to vrijeme, evo, događaju nam samo ovakve stvari, od praonica do Hrvatske radiotelevizije. I zanimljivo je držanje bivšeg ravnatelja Josipa Popovca. Gospodin je bio nekad pod zaštitom gospođe Jadranke Kosor. Ljudi su to komentirali na svakakve načine. Danas je pod isto takvom zaštitom Gorana Radmana. Kao šef nekakvog tamo odjela, ili zapravo samo djelatnik tog odjela, dobio je zadatak da prije tjedan dana na sjednici nadzornog odbora uvjerava članove nadzornog odbora koji se ne slažu s ovakvim ugovorom da je to dobro. Kako komentirate to konvertiranje Josipa Popovca iz radikalnog zagovornika politike HDZ-a Jadranke Kosor u egzekutora Radmanova? Pa nemam te podatke koje... Imam ja. Koje, to nisam znao da je bilo vezano to za nekako uvjeravanje. Međutim, činjenica je da, ponovno ponavljam ono što sam ranije rekao, ukoliko članovi nadzornog odbora budu na telefonskoj sjednici sljedećoj, koja je, mislim, sazvana za sljedeći tjedan,
glasovali drugčije i imali drugčiji stav od onog što su imali na sjednici na kojoj nije izglasan ovakav ugovor, onda je očito da je neko na njih vršio pritisak jer u međuvremenu nisu dobili nikakve nove podatke. I to je ono, i to je ono što je ključno. Baš zato mislim da bi se DORH tu treba očitovati. I baš zato mislim da gospodin Radman ima izrazito jaku političku podršku. Jer tri puta inzistirati na donošenju neke odluke, nakon te na to upozoravaju članovi nadzornog odbora, je vrlo indikativno. A da o svemu, dragi gledatelji, itekako u pozadini stoji predsjednik Ivo Josipović, svjedoči jedan ugovor iz 1992. godine. Dakle, mi smo u posjedu tog ugovora, sad će režija to i pokazati. Mjesec dana, dakle zapravo 27.4.1992. ugovor u ime HDS ZAMP-a sa tadašnjim ravnateljem Hrvatske radiotelevizije, Tončijem Vrdoljakom, potpisao je, kao što ste vidjeli, dr. Ivo Josipović. To je taj ugovor. Interesantno, gospodine Mesiću, Hrvatska je primljena u Ujedinjene narode, mislim, 22.5.1992. A predsjednik Josipović mjesec dana ranije, 27.4., potpisao je ovakav ugovor. Ne mogu se nekako oteti dojmu da dok su ljudi stvarno ono krvarili na bojištima diljem Hrvatske, dok se pokojni predsjednik Tuđman bavio obranom Republike i lobirao zajedno sa diplomatima za međunarodno priznanje, ulazak u Ujedinjene narode, sjećamo se, vratio se u Zagreb, rekao je, pobjednički je rekao, imamo Hrvatsku, a predsjednik Josipović se bavio ZAMP-om. Sad je on, evo, neki dan nazvao Sanadera veleizdajnikom, ratnim profiterom. Ne želim biti previše radikalan, ali nije li baviti se milijunima u trenutku dok Hrvatska krvari, dok Tuđman se bori za međunarodno priznanje, nije li to i to možda nekakav oblik ratnog profiterstva? Kome je bilo na pameti 92. baviti se ZAMP-om kad su ljudi, nisu znali hoće li ostati živi, hoće li njihova imovina biti spašena? Upravo vezano za ovaj ugovor je jedno od pitanja koje je član nadzornog odbora postavio gospodinu Radmanu. A to je bilo na koji način i na koji način se određuju cijene i iznosi. A vidimo da u odnosu na ovog ugovora iz 92. ovo što je rekao novinar portala Index, da je taj ugovor još nadograđivan sa određenim stvarima. Naravno da nikakvih odgovora konkretnih članovi nadzornog odbora nisu dobili. Ja ponovno ponavljam. U svim civiliziranim zemljama se štite autorska prava na ovaj način, ali to mora biti transparentno. I činjenica je da je to bilo 92. godine, dakle u vrijeme najvećih sukoba, da na neki način je pravo vrijeme sada, kad se sve smirilo, kad se već onda nije vodilo dovoljno računa o tome, da sada u miru se napravi prava revizija ugovora koji se potpisuju, upravo na ono što upozoravaju članovi nadzornog odbora. I dajte mi recite, zanimljivo je ovo, ako će rast BDP, veći prihod ostvarit će i ZAMP od HRT-a. Pa zašto u situaciji kad je bila recesija, kad je bila duboka kriza, kad je BDP padao, se i taj ZAMP onda nije htio odreći dijela svojih prihoda po toj istoj logici? Da, to vezanje za BDP po mom mišljenju vrlo diskutabilno. Čak vi znate da je i televizijska pretplata vezana za visinu prosječne plaće. U tom smislu bi trebalo postaviti i ove stvari. Vezati za BDP u smislu kad raste i ovo, a ako ne pada nikom ništa, u svakom slučaju nije korektno zbog toga što su to na kraju krajeva javna sredstva. Građana koji, ako BDP raste, žive bolje, ima više zaposlenih. Ukoliko BDP pada, naravno žive lošije. I u tom smislu svi u ovoj Republici Hrvatskoj trebamo i morali bi dijeliti istu sudbinu. I na neki način ne biti zaštićeni od onoga što nam vlada priušti na neki način kao građanima ili u okvir nekog našeg standarda koji imamo. I neki će reći, a to su moji gledatelji, gdje je u ovoj priči nestao gospodin Branko Vukšić, predsjednik saborskog odbora za medije. On je laburist, on je na neki način lijeva opozicija sadašnjoj vlasti, međutim u zadnje vrijeme
sve aktivnije u kritikama poteza na medijskom planu vladajućih i Jasen Mesić. Neki kažu da ste među 20 najaktivnijih saborskih zastupnika, među 10 najaktivnijih HDZ-ovaca u Saboru, ali ispada da o ovoj temi, ja moram reći kad sam pripremao emisiju, rijetki su oni koji žele pričat, vi ste eto došli u emisiju, otvoreno se progovorili o tome zašto šuti laburist Vukšić na ovu temu. Gospodin Vukšić je predsjednik saborskog odbora za medije. Čak se i on našao u situaciji da se mora ispričati zato što je glasao za gospodina Radmana. I sa govornice se ispričao. U ovo vrijeme mi kao opozicija ne razmišljamo šta rade drugi saborski zastupnici i druge parlamentarne stranke, nego želimo jasno u našim istupima upozoriti na eventualne probleme, a isto tako ponuditi rješenja. Gospodin Vukšić je bio vrlo glasan prilikom donošenja novog zakona o HRT-u. Ja sam se tome tada suprotstavljao jer sam znao kad date moć sve u jedne ruke da će doći do problema. Zato je velika šteta što je taj zakon o HRT-u uopće donesen i velika je šteta što smo dobili ovakvo vodstvo na HRT-u koje smo dobili. Zato što HRT, uz to što je javna medijska kuća, zapravo ima funkciju kao medijskog servisa da na sebe vuče i proizvodnju audiovizualnih sadržaja i da se brine za pluralizam medija kroz ona sredstva koja se odvaraju u Fond za pluralizam medija i da potpomaže lokalne radio i TV stanice i da misli o tome da se štite autorska prava gledatelja, ali ne na ovaj način. Idemo sad na reklame, dragi gledatelji. Ne ideš u Brazil, ali zato si najvatreniji navijač kada igra hrvatska reprezentacija. Uhvati tu emociju i svoj najvatreniji navijački trenutak fotoaparatom. Sudjeluj u fotonatičaju Porta Nove i osvoji vrijedne nagrade. Fotonatičaj potraži na službenom Facebook profilu Porta Nove. Ekonomik, brend za sve generacije. Ekonomik parfeme potražite u parfumeriji Marie, trgovački centar Porta Nova, prvi kat, na www.mask.hr i na Facebook profilu Ekonomik parfemi Hrvatska. Pitate se zašto Ekonomik? Odgovor se nalazi u bočici. Mesiću, spominjali smo u prvom dijelu emisije vašu kandidatkinju vaše stranke, gospođu Kolindu Grabar-Kitarović. Ja bih ipak volio da se, evo, i kao jedan mladi političar, pa i džentlmen u mnogim situacijama, osvrnete na pomalo seksističke izjave koje predsjednik Republike Ivo Josipović daje na račun gospođe Kolinde. Rekao je između ostalog, ona je slika bez tona. Ja bih sad vas pitao, a što je onda gospodin Josipović? Je li on zapravo nešto i bez slike i bez tona, ili je riječ o možda lošoj slici i pokvarenom tonu? Najbolje je to odgovorila gospođa Kolinda Grabar-Kitarović vrlo nedavno, jer je rekla da za kampanju naravno ima vremena i rekla je da kad bude izabrana za predsjednicu Republike Hrvatske da će govoriti o svim problemima. To je ono što mnogi građani zamjeraju aktualnom predsjedniku, da na neki način se nisu iskoristile one mogućnosti koje mu daju zakoni Republike Hrvatske, posebno tu mislim na gospodarsku situaciju. Gospođa Grabar-Kitarović je tu vrlo jasno rekla da neće šutjeti i da će upravo kampanju voditi u tom smjeru. Da artikulira te probleme, da s pozicije i predsjedničke kandidatkinje, ali i vjerujem budućeg predsjednika, tome da jedan drugi ton i da na neki način usmjeruje svakodnevnu politiku, aktuelnu politiku, politiku vlade, politiku resornih ministarstava na rješavanje tog problema. To smatram velikim propustom. Što nije to učinjeno dovoljno adekvatno i u sukladno onoga što zakonski okviri dozvoljavaju. Kad vidite da je 11. kvartal pada BDP, za Boga, pa morate dignuti glas. Idemo se sad vratiti našoj temi. Na telefonskoj liniji u Dubrovniku imamo docent doktora znanosti Đorđu Obradovića, pročelnika odjela za komunikologiju sveučilišta u Dubrovniku. Gospodine Obradović, dobra vam večer. Dobar večer. Pa evo, vjerujem da ste pratili dosadašnji dio našeg razgovora oko ove afere ZAMP HRT. Na početku ću vas kao
nekog ko je cijelo vrijeme zapravo upozoravao na neke nelogičnosti vezane uz ZAMP, pitati što vi mislite eto u ovom konkretnom predloženom ugovoru gdje se unaprijed 3 godine želi uzeti Hrvatskoj televiziji 67, a možda i više milijuna kuna. Pa nema se tu nešto posebno misliti. To je strašno da javna televizija, Hrvatska televizija, njezin ravnatelj gura jedan takav ugovor s plaćanjem unaprijed i to plaćanjem nečega što se ne zna što će biti iskorišteno od toga. To je u stvari prebacivanje javnog novca koji se prikuplja putem pristojbe u privatne džepove, ali potpuno netransparentno. Znamo da su funkcije javne televizije informativna, obrazovna i kulturna. Ovdje se ne radi ni o informiranju, ni o obrazovanju, ni o kulturi. Moglo bi se reći da se radi o plaćanju nekulture, jer često su to prostačke pjesme koje se emitiraju ako ne daš meni, ne dam ni ja tebi, pa viski i tako dalje. Ne treba sad ih nabrajati, nije uopće potrebno. Ima i ona o mlohavoj čuni, no dobro. Pa i to se emitira i slično. Nekome se sviđa, nekome se ne sviđa, ali to nije ono zbog čega se prikuplja javna pristojba. Javna pristojba se dakle prikuplja za informiranje, obrazovanje i kulturno uzdizanje građana Republike Hrvatske. I ona je obvezna. Nikako, a pošto se ne zna što od pristojbe ide za ove funkcije, ide malo, a milijuni, deseci milijuna kuna bi se dali za nešto što se ne zna što je, ne zna se koliko, uopće nije transparentno, to je više nego strašno. Ali tu je najstrašnije što to gura ravnateljstvo Hrvatske televizije. A lako im je to raditi zato što to nije novac koji su zaradili, nego koji im dođe. Da Hrvatska televizija želi stvarno nešto poduzeti, onda bi morala transparentno vidjeti koliko emitira glazbe dnevno, koliko toga treba platiti. I potom bi ispalo da to sigurno nisu deseci milijuna kuna, ali u ovom slučaju se u stvari želi to platiti. Želi se novac nas građana prebaciti jednoj maloj skupini udruzi građana koja ne plaća ni poreze, premda ona po svome prihodu spada među velika hrvatska poduzeća. Kad se gleda, recite mi, gospodine Obradović, poznati ste između ostaloga u javnosti i po tome što ste svojedobno ZAMP uspoređivali sa famoznim bojanjem tunela u aferi HAC. Odakle ta usporedba? Nije baš prava usporedba, nije dovoljno dobra, jer u aferi HAC 2 puta je naplaćeno bojanje tunela, a glazba se u nas naplaćuje bar 4 puta. Znači naplati se jednom navodna autorska prava kad kupi neka medijska kuća, nosač zvuka i slike, CD, DVD, nije bitno, pa drugi put plaća ta medijska kuća za emitiranje, to je recimo u ovom slučaju za HRT 67 milijuna kuna za 3 godine, pa treći put ako se to distribuira neka kabelska televizija i oni moraju istu pjesmu platiti i onda sad recimo ta pjesma dalje ne sluša nitko nego u brijačnici ili u kafiću ljudi gledaju nogomet, ali ne plaćaju nogometašima, niti plaćaju nekom trećem, nego opet ZAMP-u kao da slušaju glazbu. Ne slušaju glazbu, nego gledaju nogomet. Recite mi, to je znači kao dvostruko bojanje tunela. Neki kažu da bi Ivo Josipović da može naplatio autorska prava čak i cvrčcima kada cvrče. Zvuči ovako pomalo duhovito, ali ima li istine u tome? Pa ja ne mislim to nešto da bi se moglo. Mislim, ljudi nisu upoznati, ovo je vrlo složena problematika jer je ona zakonski provedena tako da djeluje da je sve to zakonito i da je sve to normalno. Sve je prošlo saborsku proceduru pa se uspoređuje s Europskom unijom i tako dalje. Pa onda ljudi misle ako netko cvrči nešto po glasoviru ili slično da je onda to u redu platiti, da je svako cvrčanje zaslužuje plaćanje. Ali ne radi se tu o tome, nego kroz cjenike ZAMP-a. Ne samo da cvrčanje se naplaćuje, nego se naplaćuje i šutnja. Recimo, ja ne znam, znate li vi da stolica i luster isto plaćaju ZAMP-u naknadu? Jeste čuli za to? Nisam čuo, kako to mislite? Pa evo, recimo, u hotelima, kad ostane 20 praznih soba,
kojima postoji isključen televizor, postoji stol, stolica, luster, krevet, zidovi, isto se naplaćuje pristojba ZAMP-u. Zato što je u cenicima predviđeno da plaćaju hoteli po površini, po broju soba i svemu tome, pa čak i ako nitko ne uđe u sobu, ako nitko ne uključi televizor, pa tako jedan stol, stolica ili zidovi plaćaju ZAMP-u. A po kojoj logici, gospodine Obradović, vidim da kužite problematiku, po kojoj logici se ZAMP naplaćuje recimo ugostiteljima po veličini prostora, a ne po ostvarenoj dobiti u ugostiteljskim objektima. Recimo, neko organizira koncert u velikoj diskoteci, ona ne bude popunjena, ali oni njima naplate ko da je puna. Pa naplati se na taj način, isto kao i ovo HRT-u i svemu, naplaćuje se kako bi se naplatilo što više. To se ne naplaćuje kao recimo u sustavu fiskalizacije, da netko kupi kilo nečega i onda mora platiti porez na to. Ne, ovdje se uopće plaća se onako otprilike, paušalno. Uopće se ne radi o tome. Samo se ne plaća, znači i na cvrčanje se plaća, samo se ne plaća na kukurikanje. Evo, kažu to dok traje ova vlada da se neće plaćati kukurikanje, da će se slobodno moći kukurikati besplatno, ali samo protiv onih drugih. A kako se troši? Slučajno... Da, da. Recite mi, Obradoviću, kako se troši taj novac koji prikupi ZAMP? Naime, Bujica je dobila neke papire, samo da vam kažem, dobili smo neke papire, možemo ih nazvati dokazima, da se novac pokupljen od ZAMP-a, da je čak davan i na nekako lihvarenje. Neki kažu kriminalom zarađen novac i kriminalom dalje oplođivani novac. To ne znam, ne bih mogao ulaziti u to, ali svakako... Ovo što se zna, što nije uopće sporno, ogromna je provizija same te stručne službe HDS ZAMP koji ono uzima sebi. A potom ovo u što sve ulaže ZAMP, kako neće ulagati kad se vodi kao udruga građana, pa je onda izvan poreznog sustava stvarno. Pa vidite da se ni ministar Linić nije u to smio uprtiti. Nitko se ne smije u to uprtiti. I na kraju? To je tako provedeno da je tako složeno i navodno pokriveno zakonom, ali nije pokriveno zakonom jer cjenici odudaraju od zakona o autorskom pravu i srodnim pravima, nego cjenici ZAMP-ovi puno toga više dopuštaju, tako da u stvari se na račun cjenika može naplatiti sve živo na ovom svijetu. To su stotine stranica cjenika gdje je navedeno sve što se plaća. I na kraju dajte mi samo konkretno da nam ne pobjegne vrijeme, recite, je li predsjednik Josipović u sukobu interesa u konkretnom slučaju? Pa naravno da je u sukobu interesa. Pa on je 1992. kao tajnik ZAMP-a potpisao prvi ugovor u ime Hrvatskog društva skladatelja, drugi recimo 1999. godine, a cijelo to vrijeme je kao znanstvenik, što je potpuno suprotno znanstvenoj etici, pisao znanstveni rad u kojem je branio ta prava, potom je u sukobu interesa bio što je sudjelovao u donošenju zakona koji njemu izravno i njegovim poznanicima i prijateljima donosi vrlo visok prihod, tako stalno je u sukobu interesa, ali malo prije sam vam rekao da se ljudi boje uključujući ministara, pa kako se neće bojati suci za prekršaje, onda i naravno oni čim ZAMP nekoga tuži, nekog brijača, postolara, stolara, da je navodno slušao vijesti na radiju ili prognozu vremena, odmah ih sudovi naši osuđuju i moraju plaćati naknadu ZAMP-u. Gospodine Obradoviću, hvala vam lijepa na javljanju u Bujicu. Molim lijepo. Eto, gospodine Mesiću, možete komentirati, čovjek je vrlo stručan, vrlo upućen i na kraju krajeva izrekao je niz konkretnih, možemo reći, optužbi na račun aktualnog predsjednika Republike. Kako vi gledate na to? Jasno je da je ovaj ugovor izaziva reakcije, ne samo članova nadzornog odbora, i ja tu ponovno mi je drago da su pojedini članovi odbora alarmirali na neki način javnost. Mislim da je to javni interes obzirom da se radi o javnom medijskom servisu, a na kraju krajeva je novcu naših građana, odnosno oni koji praćaju pristojbu. Kako komentirate ovu zapravo bizarnu informaciju da se ZAMP naplaćuje čak i stolicama i lusterima u praznim hotelskim sobama? Pa evo sad je to interesantno, mi je bilo čuto ovo što je rekao gospodin Obradović. Baš ću vidjeti o čemu se to točno radi. Ali ne naplaćuje se samo praznim hotelskim sobama,
naplaćuje se na još bizarnih načina kada ljudi kupe prazan CD, prazan memory stick. Evo da vidimo nešto o tome, nam je rekao Miroslav Ambruš-Kiš. To zapravo pokazuje na jednom velikom primjeru, na jednom velikom iznosu, zapravo koliko je on koruptivan po tome što vi plaćate neku vrstu copyrighta kao osumnjičenik kada kupujete fotokopirni papir, jer se pretpostavlja da ćete nešto pod copyrightom fotokopirati. To su mali iznosi, ali ukupno to su puno veći iznosi i tom vrstom terora je obuhvaćena puno šira populacija. Dakle, vi kad kupujete prazan CD, plaćate. Kad kupujete hard disk, plaćate. Neovisno o tome što ćete na memorijskom stiku držati fotografije svoje djece ili videa i ne znam čemu, vi ste već platili nekamo pod pretpostavkom da ste ukrali nečije autorsko djelo. Što je zapravo monstruozno i zapravo ta jedna grupa ljudi koji se grčevito zauzima za tu vrstu pljačke pretpostavlja da su svi ostali kriminalci. Ne, oni jedini nisu. Tu bi se sad moglo otvoriti cijeli niz novih tema. Čitav svet. Ja ću vrlo kratko vas samo pitati, evo, zvijezda naše televizije, jedne jako gledane tamburaške emisije, gospodin Lac, je izdao jednu stvar, Slavonija, Srem i Baranja. Naša televizija je uplatila ZAMP-u recimo za pola godine negdje 90 do 100 tisuća kuna, a gospodin Lac je za tu vrlo emitiranu stvar dobio za to isto razdoblje svega 326 kuna. Pa gdje onda ide taj novac? Da, to je iz svega ovoga vrlo, vrlo zanimljivo pitanje i zato je i dobro za ovaj prijedlog koji je otišao prema Državnom odvjetništvu da se vidi na kraju krajeva vezano za formule izračunavanja i gdje na kraju krajeva odlazi novac. I što će biti na kraju u ponedjeljak, šta misliš, šta će biti na tom nadzornom odboru, hoće li ovaj ugovor proći? Teško mi je pretpostaviti šta se s pojedinim članovima nadzornog odbora dešava. Nadam se da će ustrajati na određene principijelnosti jer je to daje šansu pa i nama na saborskim odborima da povedemo o tome raspravu i da tražimo ova obrazloženja koja bi nam dala dodatne informacije da vidimo o čemu se zapravo tu radi, a činjenica je da se radi preko 67 milijuna kuna. I eto, malo da pred kraj emisije skrenemo još nekoliko tema i pitanja. Danas ste u Saboru bili protiv, zajedno sa svojim kolegama iz opozicije, novih ministara, protiv ministra Vedrana Mornara. Zbog čega? Dakle, jasno je da je to naša poruka predsjedniku vlade. Jasno je da ova rekonstrukcija vlade gotovo da nema nikakvog smisla, da bi zapravo trebalo rekonstruirati premijera i kompletnu vladu. Ako imate situaciju da dovodite novog ministra znanosti u situaciji da ima godinu i pol mandata i da je nemoguće popraviti sve još to ono što je ministar Jovanović u 2,5 godine pokvario, istovremeno mu dajete zadani proračun u ovoj godini i istovremeno mu ne obećajete ništa i ne dajete mogućnost da neke stvari popravi, onda je jasno da je njegov manevarski prostor, bez obzira, mi možemo i cijeniti background gospodina Mornara koji je bio i dekan i tako dalje. Studenti kažu da je bio sjajan dekan. To je sve u redu i to dakle nije osobna poruka, ali je vrlo jasna politička poruka. Odjedanput premijer dovodi novog ministra koji kaže da treba razgovarati i što mi pozdravljamo u tolerantnom i smirenom tomu, jer to znamo da nikako nije bila osobina gospodina Jovanovića i to apsolutno pozdravljamo. Ali istovremeno vidite da recimo on se zalaže za uvođenje male mature. U strategiji koji priprema tim koje je premijer okupio se upravo o tome govori suprotno tome. Istovremeno u proračunu ne vidite mogućnost da se provede sve ono. Šta je sa programima u EU vezani u znanost? Šta je sa horizontom 2020? Šta je sa odnosom prema institutima, sveučilištu, nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici koje već sad imaju 30% manje sredstava za osnovne materijalne troškove? Na sve to nemamo odgovora i nemamo jasnog programa.
Na temelju toga možete samo jasno zaključiti da se radi o određenom političkom PR-u, evo kao radi se rekonstrukcija vlade, a istovremeno premijer koji nas je 2,5 godine uvjeravao da ovo što radi ministar Jovanović od zdravstvenog odgoja pa nadalje je sve odlično, i onda sad dolazi ministar koji se od toga, pa mogu reći, na neki način i ograđuje. To zvuči gotovo neozbiljno. Pa dobro, i gospodin Linić, koji je bio najpopularniji ministar u vladi, slagao se netko s njime ili ne, je zapravo i samog premijera označio kao neozbiljnog, koji danas dođe na posao. Apsolutno. Ja ne znam uopće da li više u itku u toj vladi neko s nekim razgovara. Imali ste situaciju gdje Jovanović najavljuje da se učešni profesori moraju u mirovinu sa 65 godina života, a istovremeno ministar Mirando Mrsić predlaže upravo produljenje radnog vijeka. Tako da uopće više ne znate na koji način i kako s kime razgovarati. Imate vrlo često, a ono što je najbitnije i gdje je zapravo restrukturiranje vlade bilo potrebno, to je bilo vezano za gospodarske resore. I tu premijer Milanović ne želi ni pipnuti, jer bi naravno morao onda startati i na ministra gospodarstva Vrdoljaka, koji dolazi iz HNS-a. Naravno da mu je bitna podrška HNS-a, di potpredsjednica vlade Pusić. Je li uistinu izravlja... bitno tih 1,2% koliko imaju? Ne, ali su bitne ruke u Saboru. Da. Dajte još malo Jovanovića, ljudi vole, on sad misli da je nestao, jel ga se bojite sad kad dođe u klupe pa kad vas počne tamo vrijeđati? Ne, ne, jedva čekamo kako će dati podršku ovoga novom ministru znanosti, jedva čekamo na taj način, i to skoro da sam ponosan kad recimo ministar Jovanović govori ono zločinačkoj organizacije, na neki način se javi tu i kod nas, rekli bi Dalmatinci, dišpet. Jer na taj način komunikacije nije donio nigdje dobro. Od sporta, sjetite se onih izjava ispuštanja na razinu na koje ministar ne smije. Preko situacije sa zdravstvenim odgovorom, odnos prema crkvi i tako dalje. Prema odnosu sa sveučilišnjem, rasprave sa rektorima sveučilišta i ovakve stvari koje nisu urodili ničim dobrom. Naravno da na neki način taj diskurs je postao najviše štetan upravo vladajućoj stranci, ministru Jovanoviću, koji je vjerojatno zbog toga i opozvan, jer se vidjelo da radi puno, puno više štete nego koristi. A kako gledate na taj mentalitet gdje je onako brutalno išao na Linića, koji je iz njegove Rijeke, gdje su ga njegovi vlastiti članovi iz baze praktički psovkama izbacili van iz kancelarije stranke, i svo to dodvoravanje mu nije pošlo za rukom, nije uspio ostati. Pa zato kažem da se radi o političkom PR-u. To što se kolege iz SDP-a na svojim sastancima raspravljaju tome, apsolutno ne zanima. Ma ne zanima ni građane Republike Hrvatske. Zanima me ono što rade u vladi i na mjestima koji su birani da poboljšaju situaciju. Hoćete od znanosti, kulture, gospodarstva i svega ostaloga. To je ono što hrvatske ljude zanima. Dosta nam je više tih vrčenja, priča o tome šta je ko njih, kome šta rekao. Zanima nas da konačno počnu raditi, ili neka položemo mandate na raspolaganje i idemo na izbore kao što je to predloženo vezano uz predsjednička. Kad spominjete kulturu, evo, moram na kraju, jedna gledateljica iz Otočca pita gdje je nestao ministar Biškupić. Vi ste zapravo odrasli u tom ministarstvu kulture. Jesam. Napredovali ste i za vrijeme, interesantno, ministra Vujića, koji je bio socijaldemokrat. Napredovali ste i u vrijeme Biškupića. Sad ljudi pitaju mene da pitam Mesića gdje je nestao Biškupić. Šta radi čovjek? Pa ne, nije nestao, baš je evo bio na našem izvještajnom saboru u Lisinskom, koji je jedan od uvaženih doajena stranke. Koliko znam, živi urednim životom mirnog umirovljenika, mada je uvijek prisutan u kulturnim temama, voli o tome razgovarati i tako dalje. Pred nama su predsjednički izbori, već smo ih spominjali dva puta danas u emisiji. Koliko ove afere mogu naštetiti predsjedniku Josipoviću i jednoj slici o njemu, koja nije baš lijepa kao što je lijepa slika Kolinde Grabar-Kitarović, kao što on kaže? Ma, naravno da svaka afera šteti. Kažem, ono što najviše je bitno, da se zbog toga što se privuko interes javnosti vezano uz ovo, istjera
to na čistac. I da na neki način članovi nadzornog odbora nekim svojim osobnim integritetom, ili su oni isto tako birani u Hrvatskom saboru kao osobe, ustraju na svojim stavovima i na neki način inzistiraju da se ovakve stvari ostvare. Naravno, ono što smo govorili vezano uz SDP, koji u svojoj kampanji govori kako su oni čisti i ovo ono, evo, pokazuje se na već desetak primjera da to jednostavno nije točno i da im treba duboka katarza, ko što je to rečeno, najbolje će to napraviti opozicija. Gospodine Mesiću, hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vam. Draga gledateljice i poštovani gledatelji, ja moram evo na kraju emisije još i reći i to da je naša režija pokušavala u više navrata tijekom emisije na telefon dobiti i gospodina Nenada Marčeca, glavnog direktora HDS ZAMP-a. Imali smo s njegovim glasnogovornikom dogovor da se on javi u emisiju, međutim iz nekih razloga on nije digao slušalicu. Ja mu i ovim putem upućujem javni poziv za sudjelovanje u Bujici na temu ovog ugovora, jer 67 miliona kuna otkinuti od umirovljenika, branitelja, mladih, nezaposlenih i mnogih drugih koji plaćaju HRT pristojbu nije baš stvar koju ne bi trebalo medijski pratiti, a isto tako se i nadamo da će i sjednica nadzornog odbora Hrvatske televizije u ponedjeljak biti javna, da će kamere i drugih televizija moći doći tamo i čuti šta imaju za reći članovi nadzornog odbora i svi koji će biti nazočni na toj sjednici. Ili će biti telefonska, ne znam. Vidimo se, dragi gledatelji, za točno dva dana. Doviđenja.